Pozdrav svima, evo koliko nas se skupilo se već evo 11 sati i 4 minute pa bi krenuli sa webinarom. Moje ime je Ivan Brozović, ja radim na poziciji account managera u The Guardianu i evo kroz tu poziciju zapravo i kroz brojne iskustva sa klijentima sam se susreo sa ovim nekim primjerima o kojima ćemo danas pričati, o biti kako prikupiti i iskoristiti podatke o kupcima, jer je to jedna od najvažnijih stvari kako zapravo postići što bolji i što kvalitetniji rezultat i na kraju dana imati onaj famozni ROI i imati zadovoljnije kupce, zadovoljnije klijente i naravno da je i nama bolje s obzirom na to što imamo bolji rezultat. Pa evo, možemo započeti. Kako je i samom uvodu webinara pisalo i kako je on ispromoviran i isprezentiran, danas ćemo proći neke teme. Prvo ćemo zapravo pričati o tome što su leadovi, kako ih definirati i onda zapravo kako doći do leadova i kako ih iskoristiti. Taj dio ćemo raditi na primjerima. Imat ćemo 3 primjera kako doći do leadova i 3 primjera kako iskoristiti leadove i to su samo neki od primjera, postoje mnogi drugi još načini, ovisno o vašoj industriji, ovisno o onome što radite, kako zapravo doći i iskoristiti te leadove, odnosno kako doći do podataka o svojim kupcima i kako ih iskoristiti. Pa evo, za početak možemo vidjeti zapravo što je to lead. Ovdje na samoj prezentaciji postoji, odnosno napisao sam jednu školsku definiciju koja kaže da je lead identificirana osoba ili organizacija koja ima interes ili budžet za kupovinu proizvoda ili usluge koju im vi možete ponuditi. I zapravo to je točno. Vama lead može biti zapravo bilo ko je na neki način zainteresiran za vas. Ono što se često događa da ljudi smatraju leadom, ne znam, skupili smo 1000 e-mailova negdje, to nam je sad 1000 leadova. Ne mora nužno biti, jer zapravo sam proces identificiranja leada, odnosno lead generation kojeg provodi marketinško ili prodajno osoblje je puno dublji od toga i puno kvalitetniji i što mi više podataka imamo o našem leadu, ne samo email nego i nešto drugo, to možemo napraviti kvalitetniji posao kasnije. Sad, kako definirati sam lead? To je onaj proces koji je zapravo najbitniji u startu prije nego se uopće krenu prikupljati neki podaci o kupcima ili potencijalnim kupcima i zapravo prije nego što se krenu koristiti definitivno. Pa za početak imamo jedan pojam koji se zove buyer persona. Buyer persone su u biti primjeri pravih kupaca koji utječu na samu kupovinu ili oni koji obavljaju kupovinu. I zapravo oni definiraju buyer persone definiraju kako ćemo mi pristupiti tržištu u procesu generiranja leadova. Svaka usluga, svaki proizvod, svaka kompanija može imati jednu ili više svojih buyer persona. I ono što je jako bitno je kako ćemo definirati te buyer persone. I oni se definiraju kroz neki set pitanja kojima se opisuje prava osoba. Ono što mi želimo postići je da imamo jedan primjer osobe imenom i prezimenom gdje ćemo definirati što ta osoba radi, koja je njena kupovna moć, koji su njeni interesi, što voli, što ne voli, je li oženjen, udana, nije, ima li djecu, ima li obitelj. I zapravo to definiranje i postavljanje samih pitanja opet jako ovisi o tome koja je vaša djelatnost, što je vama bitno i što vi radite. Neki primjer toga je da recimo, ne znam, za The Guardian, evo uzet ću kao neki primjer, iako možda ne mora biti točno, je buyer persona Marko koji ima 35 godina, koji je direktor marketinga u nekoj firmi. Marko voli u slobodno vrijeme čitati stvari vezane za internet. On voli nove tehnologije, nove digitalne tehnologije. Također, ne znam, voli igrati, možemo reći da voli igrati nogomet, ima ženu, obitelj, djecu i zapravo to nam sve pomaže ti interesi kada ih skupimo da definiramo taj proces kako ćemo uopće pristupiti tom nekom Marku koji je nama buyer persona, koji je nama cilj, čije podatke zapravo želimo skupiti i onda kasnije iskoristiti.
Ono što je još bitno je, osim što imamo definirane buyer persone, mi moramo definirati i vrijednost samog leada. Znači sam lead mora se uklapati u neko od naših buyer persona i same buyer persone zapravo za početak nisu nam sve jednako vrijedne. Opet mogu uzeti primjer The Guardiana, da nije nam jednako vrijedno da recimo je naš lead netko tko je direktor marketinga ili netko tko je možda junior asistent u marketingu. Ako ste recimo u turizmu, nije vam jednako vrijedno ako vam je lead osoba koja donosi odluku u kupovini, najčešće to obiteljima recimo žena u svojim 40. godinama, ne znam, visokog imovinskog stanja, a s druge strane možete imati i buyer personu koja vam je dijete od 12 godina koje je navišlo na vas i sigurno da njihova vrijednost nije ista. Također moraju se definirati još neki različiti mjerljivi kriteriji, a ono što je super zapravo na internetu je da sve neke aktivnosti naše buyer persone možemo mjeriti korištenjem alata kao što su Google Analytics, Octalytics, bilo kojeg drugog analitičkog alata. Mi možemo definirati kriterije, pa možemo reći ako je nama Marko koji treba kupiti neku uslugu od nas bio 3-4 puta na našem blogu, pa je pratio naše webinare, ili ako smo, ne znam, u struci osiguranja, pa onda gledao je naše pakete na internetu, pa je zvao već 2-3 puta prodajno osoblje. Sve se to zbraja i zapravo daje mu se sve veća i veća vrijednost kako bi mi znali na koji način, kada i zašto kontaktirati tu osobu i zapravo na koji način prikupiti podatke i onda kako ih iskoristiti. Zapravo kad definiramo te neke kriterije za vrijednost leada i u kombinaciji s buyer personama, to nam govori koliki potencijal ima određeni naš kontakt koji imamo, osoba, kupac. Tu govorimo ne samo o tome koje podatke imamo, znači da li imamo email, da li možemo naše te kontakte svrstati u neke određene segmente i slično, nego i zapravo u koju skupinu tih buyer persona oni ulaze i na taj način zapravo znamo koji su nam onda sljedeći koraci kako ćemo iskoristiti taj lead koji imamo. Sad, kada smo definirali te neke osnovne pojmove zapravo koji su trenutno, evo, o njima bi se moglo puno više pričati, ali ograničeni smo i sa vremenom u ovom webinaru i mislim da je puno bitnije da se odmah prebacimo na primjere, one konkretne, zapravo operativne primjere kako doći do leadova i kako zapravo ih onda iskoristiti. Sad, primjeri kako doći do leadova. Evo, ja ću dati prvi primjer. Jako je bitno da kad definiramo to kako ćemo doći do naših leadova je zapravo da smo usklađeni sa onim našim nekim buyer personama. Ovaj prvi primjer je vezan za turizam. Recimo da ste vi imate veliki hotelski lanac, 5 zvjezdica i da zapravo vaši kupci su ljudi koji su jačeg, boljeg imovinskog stanja, koji uživaju u životu, imaju vremena za uzeti si godišnji odmor, imaju vremena za putovanja i slično. I sad, kako ćete vi doći do njihovih kontakata koje možete onda kasnije iskoristiti da zapravo da im ponudite svoje neke usluge, odnosno svoj smještaj da dođu kod vas na ljetovanje i slično. Jedan primjer je, recimo, možete uzeti neku aplikaciju na Facebooku tipa Photo Contest gdje ćete staviti natječaj da ljudi šalju svoje najbolje fotografije sa skijanja. I onda kažete, morate dati neki offer, neku ponudu, kažete da fotografija s najviše glasova ili onu koju žiri odabere će biti nagrađena sa recimo tjedan dana odmora u vašem hotelu, ali bitno je da vam svi ostave svoje podatke, recimo da vam ostave ime i prezime, email, država iz koje dolaze i tako dalje. Sad, zašto u ovom slučaju, iako se radi, ne znam, o hotelu na Jadranskoj obali, zašto govorimo o fotokontestu, fotonatječaju kojem je tema skijanje? Pa zato što možemo pretpostaviti da u slučaju ako neko ide na skijanje, da je baš uklapa se u tu našu buyer personu, da je malo jačeg imovinskog stanja i da si može priuštiti zapravo odmor u hotelu od 5 zvjezdica na Jadranskoj obali. I automatski se kvalificira kao neko koga ćemo mi kasnije kontaktirati. Ako smo uspjeli prikupiti još neke druge podatke, a to je u najmanju ruku država iz koje dolazi,
ili neke ostale podatke, možemo složiti iz segmente i zapravo prema tome svoju kasniju poruku prilagoditi koju ćemo poslati kako bismo što bolje iskoristili taj lead do kojega smo došli. Ovdje je dosta zanimljivo jer postoje mnoge razne aplikacije i primjene gdje ovisno o vašoj djelatnosti vi možete zapravo vidjeti kako ćete prilagoditi svoju neku ponudu da dođete do lida. Mogu dati recimo primjer iz industrije osiguranja gdje vi možete opet na svoju web stranicu, na svoju Facebook stranicu staviti neku određenu aplikaciju gdje ćete od ljudi tražiti podatke kao što su ime, prezime, e-mail, broj telefona i mjesto iz kojeg dolaze. I da vam se jave tamo, a vi im zauzvrat dajete 5% ili 10% bolje uvjete i slično. Na taj način skupili ste kroz takvu aplikaciju, to recimo može biti aplikacija Social Puzzle, Form Builder ili nešto slično, skupili ste podatke koji su vam potrebni, koje proslijedite svom prodajnom osoblju i ono jednostavno može nazvati ili kontaktirati mailom vaš lead i zapravo završiti cijeli proces prodaje i postići onaj neki rezultat koji ste planirali. Sljedeći primjer, nešto malo napredniji, ovo je jedan od naših primjera koje smo mi radili za jednog od naših klijenata i zapravo je bila Facebook aplikacija koju smo isto tako slično kao i kod primjera ovog foto natječaja kojeg sam spominjao, zapravo bilo je da svatko ima priliku sudjelovati u aplikaciji i osvojiti tjedan dana besplatnog ljetovanja na ovoj destinaciji. Ono što smo dali kao dodatni benefit i dodatni poticaj je da svatko tko bi nam ostavio svoje podatke je dobio 50 eura voucher koji je mogao iskoristiti ako bi želio ljetovati na toj destinaciji. Napravili smo jedan jednostavan kviz koji je vizualno lijepo izgledao sa puno fotografija sa destinacije koje su prikazivale njene ljepote i dodatno zapravo radile na brand awarenessu same destinacije, gdje su nam korisnici su odgovarali na pitanje iz tog kviza, svako bi dobio 10 pitanja, imao bi pravo igrati 5 puta i gledao se najbolji rezultat. Ono što smo mi postavili je da zapravo jedno od pitanja kada se prvi put igralo je bilo kada ljudi planiraju svoj odmor, a jedno od pitanja jedno od drugih pitanja je bilo isto tako kada ljudi dolaze na odmor. Na kraju u kontakt formi u kojoj smo tražili ime, prezime, mail i državu smo još dali ljudima da odaberu svoju nagradu, odnosno da odaberu tip smještaja koji bi njima bio najbolji ako bi osvojili nagradu. I u tom slučaju smo zapravo prikupili podatke gdje smo mi imali od naših buyer persona, jer prema buyer personama smo ovu samu aplikaciju promovirali kroz razne kanale da oni dođu i zaigraju zapravo ovaj kviz. Dobili smo njihovo ime i prezime, e-mail adresu, zemlju iz koje dolaze, kada počinju planirati svoj odmor, kada dolaze na odmor i zapravo koji tip smještaja je njima najbolji. Kasnije ćemo pričati o nekim još stvarima kako možemo iskoristiti te lidove, ali mislim da je vrlo jednostavno. Imamo e-mail koji možemo koristiti za raznoraznu komunikaciju putem e-mail marketinga, odnosno kroz newslettere. Također, pošto je ova aplikacija bila na Facebooku, dobili smo i Facebook ID-eve, pa i uz to možemo koristiti možemo taj ID koristiti i za komunikaciju na Facebooku i dobili smo segmente po ljudima koji znamo, imamo ljude koji bukiraju u veljači, imamo ljude koji bukiraju u travnju, imamo ljude koji bukiraju u srpnju, a isto tako znamo da imamo ljude koji bukiraju u veljači, ali bukiraju za lipanj, ili ljude koji bukiraju u veljači, ali bukiraju za kolovoz. I prema tome zapravo prilagođavamo svoju marketinšku poruku, plus to što znamo iz koje su države, pa im se obraćamo na njihovom jeziku, a ne obraćamo se na hrvatskom ili na engleskom jeziku ili nekom drugom, nego baš na onom koji njima odgovara. Sljedeći primjer koji možemo isto spomenuti je jedan
svjetski poznati primjer. Vjerujem da je većina vas koji me slušate sada čula za HubSpot. Dakle, HubSpot je firma koja se bavi marketing automatizacijom i ima svoje softvere koji to rade, ali ono što HubSpot radi je zapravo jedan genijalan način kako zapravo doći do konkretnih lidova i kako doći do kontakata od potencijalnih kupaca. Oni imaju cijelu jednu knjižnicu, odnosno e-knjižnicu na svojoj web stranici u kojoj im se nalaze razni izvori, podaci, white paperi, infografike i slično. Sve ono što vi sami možete koristiti kako bi se obrazovali, kako bi iskoristili za svoje neke prezentacije, za bilo što vama treba. I sad, to funkcionira na način da oni vama daju sadržaj koji je vama zanimljiv, dakle dali su vam neku ponudu, neki offer, a vi da biste bilo koji od tih sadržaja downloadali, kada kliknete na njega, možete ga downloadati besplatno, ali morate ostaviti svoje podatke. Znači morate ostaviti svoje ime, prezime, e-mail, tvrtka iz koje dolazite, koliko je velika ta tvrtka, koja je vaša pozicija, gdje oni vas segmentiraju na način da vide jeste li vi njima bitni kao decision maker ili niste bitni. Vaša firma, s čime se ona bavi, koliko je velika. Sve to ulazi u neke njihove buyer persone i klasificira se i tako znaju hoće li vas uopće kontaktirati i ako da, na koji način će vas kontaktirati. Vi ste dobili svoje, ono što je vama trebalo, recimo white paper o umjetnosti prodajnih e-mailova, ali oni su dobili puno vrijednije podatke koje će kasnije koristiti kako bi zapravo pičirali vama svoj proizvod. Sad, ovo nam je bio zapravo i treći primjer kako doći do lidova i zapravo i zadnji primjer koji smo pripremili za danas, ali postoje mnogi drugi brojni primjeri kako doći do lidova. Ono što je važno je zapamtiti da vi morate znati koji su vama podaci bitni, koji su vam važni i na koji način ćete klasificirati te kontakte koje dobijete. S druge strane, važno je isto tako da uvijek ponudite nešto za uzvrat za te podatke, jer to služi kao motivacija ljudima kako bi vam zapravo ostavili svoje podatke. Jer teško da će vam neko ostaviti podatke ako mu kažete ok, daj nam e-mail i reci nam sve o sebi, zato da ti mi za jedno mjesec, 2 ili 3 nešto prodamo. Ne, ipak se mora nešto tražiti za uzvrat kako bi se i dobilo nešto za uzvrat. I onda zapravo kad znate što ćete ponuditi i što tražite, oko toga možete stvoriti mehanizme, razne aplikacije ili nešto drugo kojima ćete u biti doći do tih podataka. Sad, još možda nije ni teško doći do podataka. Postoje, kao što sam već rekao, razni načini kako doći do njih. Ali kroz svoje iskustvo rada u agenciji često sam se susreo s time da zapravo ljudi imaju podatke i kada ih skupe ne vide vrijednost u njima i zapravo ne znaju što bi više radili s njima. Puno puta se dogodila situacija da neko kaže imam 15.000 e-mail adresa koje su segmentirane po državama, po aktivnostima tih mojih klijenata kupaca, ali ne radim ništa s njima jer ne znam što bi radio s njima. Zato imamo i neke primjere kako u biti iskoristiti te lidove, kako iskoristiti te kontakte koje smo dobili da bi se unaprijedio rezultat poslovni, odnosno i da bi se zadovoljili poslovni ciljevi koje smo si zacrtali. Pa prvi primjer koji bi ja naveo kako iskoristiti lidove je zapravo korištenje usko targetiranog newslettera. Ja ću se vratiti na onaj primjer o kojem smo pričali danas kako doći do lidova, gdje smo mi saznali ime, prezime, zemlju, e-mail, omiljeni tip smještaja, kada osoba bukira i kada dolazi na odmor kroz aplikaciju. U tom slučaju mi znamo da postoji neki Hans u Njemačkoj koji planira svoj odmor u 2. mjesecu, koji dolazi na odmor u 7. mjesecu i koji želi spavati u bungalovu, recimo. U tom slučaju mi u 2. mjesecu
Hansu i svima koji ulaze u taj segment u kojem je i on, koji imaju slične karakteristike, šaljemo newsletter kojim kažemo da baš sad imamo spremnu posebnu ponudu za bungalove u 7. mjesecu. Na taj način puno uvećavamo šansu za tom konverzijom, odnosno kako bi nam netko ostvario booking. Mnogi su drugi primjeri, ali bitno je da kroz te newslettere, zapravo kroz te skupljene podatke koje ste dobili, da znate ne samo kome ćete ih plasirati, nego zašto i kako i kada ćete ih plasirati, jer to jako puno utječe na sam rezultat, recimo newslettera, koji je jedan primjer od toga kako se ti kontakti, odnosno leadovi, mogu koristiti nakon što ih prikupite. Sljedeći primjer koji mogu dati je custom audience. Znači, custom audience je jedan od mehanizama oglašavanja na Facebooku. On s tehničke strane koristi ili Facebook ID-eve koje smo prikupili kroz neke aplikacije ako smo radili na Facebooku i slično, ili mogu biti email adrese koje vi već imate od prije ili koje ste prikupili kroz razne mehanizme. I date email adrese, stavite ih u Facebook ih izmečira i vidi koliko se od njih koristi zapravo za login na Facebooku i pronađe te ljude na Facebooku. Ako ste vi pametno radili segmentaciju tržišta, odnosno ako ste pametno dolazili do leadova, vi u custom audience-u zapravo možete definirati različite segmente, pa tako evo ja ću se vratiti na onoga Hansa koji je dobio newsletter u 2. mjesecu sa ponudom. Isto tako taj Hans može u 2. mjesecu u svoj newsfeed na Facebooku dobivati oglase koji mu govore da postoji posebna ponuda za te bungalove koje on želi u 7. mjesecu. Znači, još jedan kanal kojemu možemo pristupiti. Osim toga, postoje i mnoge druge industrije kojima se to može koristiti. Recimo, evo, ovdje možete vidjeti na ekranima 2 primjera oglasa koje smo koristili za neke od naših klijenata, gdje ovdje imamo industriju, edukativnu industriju, gdje govorimo o online fakultetu, gdje zapravo opet nekim ljudima koji su pokazali svoj interes, ostavili nam svoje podatke, zapravo smo ih pozivali na sajam fakulteta, jer je to bio jedan od poslovnih ciljeva klijenta. S druge strane imamo medicinu, odnosno medicinsku industriju, gdje vi možete skupiti razne leadove, vidjeti koje su to stvari koje njih muče, vaše potencijalne klijente, odnosno pacijente, i na temelju toga im pristupiti kroz custom audience. Ono što je bitno, opet i kao i kod ciljanog newslettera, da se zna kada i kako, kojom kreativom će se pristupiti vašem potencijalnom kupcu. Isto tako, ono što se još može nadovezati na taj custom audience o kojem smo sada pričali je jedan alat koji također je na Facebooku, koji se zove lookalike audience. Vi kad imate definirane neke custom audience, vi možda ne morate imati puno ljudi u tom svom custom audience-u. Možda možete imati, 200 ljudi koji vam ulaze u jedan segment. Ali vi onda možete uz pomoć Facebooka zapravo doći do lookalike audience-a i naći sve ljude koji su slični po raznim kriterijima, bilo geografskim, demografskim, po interesima, onome što su lajkali i tako dalje, koji su slični ljudima koji su u vašem custom audience-u, i na taj način si još proširiti target i povećati šansu za nekom konverzijom, za nekom prodajom. Zapravo na taj način ne samo da ste skupili leadove na neki od mehanizama ili neki drugi koje smo prikazali danas, nego ste uz pomoć tih leadova došli zapravo i do dodatnih leadova, do dodatnih kontakata kojima možete ponuditi svoj proizvod ili svoju uslugu i na taj način si zapravo olakšati proces prodaje. I evo, za kraj još jedan primjer kako iskoristiti leadove. Zapravo,
možete na razne načine prikupljati podatke koje će koristiti vaše prodajno osoblje. Ne morate koristiti samo digitalne kanale kako biste iskoristili podatke koje ste skupili. Vi možete skupljati podatke gdje onda vaš call centar može nazvati ljude, gdje možete dogovarati sastanke pa vaše prodajno osoblje ide na taj sastanak, možete dogovarati preglede, termine za pregled u bolnicama i slično. I zapravo poanta svega je da vi u cijeloj toj priči vidite koji su vaši ciljevi, da vidite koji su vama podaci koji trebaju i kakav vi zapravo interno kakvu organizaciju imate i kakav setup imate i da zapravo prilagodite sve tome da je vama lakše ne samo doći do lidova, nego ih onda kasnije iskoristiti i oplemeniti. Pa evo, s ovime bi i završili ovaj naš webinar i taman smo unutar našeg roka. Ja bih sad ostavio još neko vrijeme, ako ima pitanja, slobodno ih napišite, ja ću pokušati na neka od njih i odgovoriti. Pa evo da vidimo imali pitanja. Evo, za sad još ništa ne vidim. Ako neko ima pitanje, slobodno ga postavite sada. Ako nema pitanja, imate moje kontakt podatke ovdje. Također, moje kolege iz našeg marketinga će svima vama koji ste slušali ovaj webinar zapravo poslati ovu prezentaciju, a čini mi se i snimku samoga webinara, pa ćete moći još jednom sve poslušati. Naravno, za sva dodatna pitanja možete se slobodno javiti i meni direktno putem mog e-maila ili se možete javiti nama u The Gordian putem kontakt obrasca na našoj web stranici, na našoj Facebook stranici, na našem Twitteru ili na našem LinkedInu. Ali evo, vidim, nema za sad pitanja, samo su pohvale, tako da mislim da evo, zahvalit ću vam se svima što ste došli i poslušali ovo. Ja vjerujem da će kasnije, ako bude pitanja, slobodno se javite i evo, nadam se da se slušamo na nekom od